Dobro, evo već se pomalo reflektira ova situacija. Znamo kakav je napad bio u Parizu, bili su pokušaji zadnjih dana i u Briselu i u nekim drugim većim europskim gradovima. Evo, upratili ste vjerojatno što je se dogodilo u Bosni i Hercegovini. Najprije jedan taj napad u Rajlovcu kod Sarajeva gdje su dva vojnika, pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine, momci u dobi od 20 par godina, izgubili živote. Nakon toga pokušaj ili zastrašivanja ili čak atentata još se istražuje na generala oružanih snaga BiH, Hrvata. Hrvata Antu Ne, Jelića. Hrvata, to je bitno. Tunel Salakovac kod Mostara, sve se dogodilo i što je zanimljivo, momak od 24 godine koji je pokušao zastrašiti generala je Zlatko Humo, sin Esada Hume, bivšeg prvog čovjeka Aida za Hercegovinu, momak koji radi u OSI, Obavještajno-sigurnosna agencija BiH. Znači onaj tko bi trebao čuvati ovaj narod, I nije bilo on tko, ne načelnik glavnog stožera, glavna tako vojna osoba. Ostamo sad koje nacionalnosti, da, ostamo nebitno. zato, ne bi to u ovom slučaju, je, nije, u ovom slučaju Kako je bitno. gledate na takve Pa pojave? ne, glavne pojave. Kolika je to stvarno opasnost ovdje za Ovako, Bosnu i idem. Hercegovinu, ne samo za Hrvate, nego i Srbe i Ma za Bošnjake? sve, za sve koji imaju. Idemo redom. Prvo ću, ne može, to se dogodilo isto vrijeme, ali se nema isto značnice povezano što u tom smislu. Morate sve gledati, kako bih rekao, svoje posebnosti koje ima. Evo, gledatelji, slušatelji. Jeste li vi tamo vidjeli, što ste vidjeli što vam prikazuju mediji? Jeste vi vidjeli mrtve? Niste, vidjeli ste samo jedna jedinoga gdje se ga pokopali. Jeste vi vidjeli jednoga pokopa tamo? Nema ni jednog pokopa. Bilo da se radi o žrtvama, bilo da se radi o tim atentatorima, odnosno teroristima. Ništa nemate. Imate samo slike, tek jedna neka žena, nešto kao što je tu ranjena, ima nekakav polu obučen čovjek istrčava iz nekakvih, ajde, recimo, hotela, nečega. Ništa drugo nemate. Mislite na ovaj zadnji napad u Parizu? Do, na, daj me napravo, evo, povratimo film pa Da. pogledamo. Što vidite u Belgiji? Ništa. Vi iz Belgije nešto konkretno ne vidite, ima, a imate cijelu psihozu straha kao što imaju. E, ne znaju, 2. listopada ove godine, dakle prije nešto mjesec dana, najavno oni koji to prate i čitaju, da će se dogoditi ona dva tornja, misli se u Njujorku, a Parizion, dakle na pariški način. I dogodilo se, dakle stvorila se jedna psihoza u kojem vi nemate ništa, osim što su stavili one zastavu francuske i svira se Marseljeza i ne znam sve ostalo, a gdje su ti Francuzi, gdje su ti poklanjanje, svi ti mrtvi, ja svakog žrtvu trebaš poštivati, kada je Vukovar onako stradao, baš se to događalo u vrijeme Vukovara, nigdje nije bilo, nego su Francuzi zajedno sa Englezima upravo kumovali onome što ima tamo. Imate, dakle, licemjerne, krajnje europske, odnosno te, ajde, međunarodne institucija koje ih imaju, pa i nas tjera da mi se klanjamo, ne znaš nigdje, da se ti vidi. Pa gdje ti je pijetet tih stotinu i koliko mrtvi, pa da se neko treba sahraniti, pa ali neko treba pomoliti ako neko vjeruje, ili ne moramo se pomoliti. Gdje su ti atentatori sahrani, da i vidimo ko su ti, što su imena, ne zna sve nešto imaginarno, prikazuje onoga jednog sliku i tako dalje. Dakle, imate jednu virtualnu stvarnost koju tebi prikazuju i koja je posljedica strah. Strah i stvara se strah. S druge strane, dakle, to se dogodilo, ja ovaj slučaj u Bosni i Hercegovini gledam u kontekstu posljedica ovoga, šta ga je neko iskoristio da pošalje pravi strah prema komu, prema institucijama države Bosne i Hercegovine, jer danas jedine dvije države u Evropi koji nemaju ustav, to su Bosna i Hercegovina i Njemačka, to su dvije države koje nemaju ustav. Prema tome, kad nemaš ustav, ti si na neki način oktruirana ili da ne, neću reći, težu reći okupirana država, a onda se šalju ova, da se i ono malo državnosti što ima Bosna i Hercegovine, da se uništi na način da koga ćete vi, ako upucate vojnike u sred glavnog grada, onda vi šaljete poruku da mi ne priznajemo Hrvatsku državu. Ja to iščitavam, odnosno da ne priznajete državu u ovom slučaju Bosnu i Hercegovinu, mala lapsus lingvi, Hrvatska i lapsus calami, kako god hoćemo, odnosi se na Bosnu i Hercegovinu. I druga stvar, kad im to nije bilo malo, onda idu zastrašiti koga opet, jer je bilo, vidite, vojnike ili časnike, već što su bili, imate generala, načelnika glavnog stožera. Dakle, vidite na jedinu instituciju integrativnu
koja čini Bosnu i Hercegovinu koliko toliko državu Bosnu i Hercegovinu, a to je još više što je Hrvat. Moga se dogoditi da je neko drugi, ali u ovom slučaju treba iščitavati da je on Hrvat. Koji, još nešto, moram, ja to šaljem poruku i to ću ovih pet dana ovdje. Bosna i Hercegovina, Hrvatska djedovina i Hrvatsko kraljevstvo. To je Bosna i Hercegovina. Ona je to, to je suvereni narod. I još nešto, kad kažu muslimani Bošnjaci, pa dobro, ajde nek nađu jednog muslimana koji ima prezime Bošnjak. Ko nosi prezime Bošnjak? Samo isključivo Hrvat. Dakle, to je Hrvatsko djedovina, Hrvatska kraljevstva, bez obzira koliko štiti. I oni žele ispraviti. Dakle, ovo što se događa u Francuskoj, to je na svjetskoj razini, ima drugu posve konotaciju, neko očigledno išao zastrašiti da i ono malo državnosti koje čine oružane snage koliko toliko, to se ide i protiv američke politike, ide se i protiv politike Daytona i svega ostalo. Dakle, nekome je bilo u interesu, ako dezavuirate ili ustrašite vojsko, da više nemate ništa, od te Bosne i Hercegovine možete činiti šta god hoće. Dakle, kad promatrate, onda morate vidjeti u kontekstu jednog i drugoga. Dakle, za mene je neko iskoristio ovo u slučaju virtualne situacije koja je u Francuskoj, jer ima drugu konotaciju, zato jer tamo Rusi rješavaju Siriju i sad Anglosaksonci hoće preko Francuza da uđe unutra, bar toliko da i oni utječu u završne političke opcije koja će nastati u Siriji. A ovi neko je koristi vrlo zločesto ovdje, da uništi i malo ono državotvornosti Bosne i Hercegovine kao države u kojem je oružane snage, bez obzira što su sve tri komponente uratovali i put jedni protiv drugi, ali je to simbol svake države, oružane su snage, simbol svake države. Imate vi neku poruku onda za kraj? Pa imam ja poruku, ima za poruku Hercegovine. Prvo, ja bih poručio u Hrvatskoj. Hrvatska mora što prije napraviti ovaj stožer u Zagrebu da bi se to zaustavilo. U Bosni i Hercegovini, ovdje je sasvim došao, prvo bih poručio muslimanima, Bošnjacima, evo, ja, ako žele da se zovu Bošnjaci, nema ništa protiv, ali nijedno prezime nema Bošnjak. Ako ima neko, onda je to slučajno, može biti. Dakle, poručio i ostalo, Bosna i Hercegovina je Hrvatska djedovina i Hrvatsko kraljevstvo. Bez obzira što god mislio. Bosna i Hercegovina ne može bez Hrvatske. Ne može ni Hrvatska bez Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina se sada u novim geopolitičkim, bez obzira koje nacionalnosti bilo i Srbi, nek ne igraju Republika Srpska na kartu da će se spojiti sa Srbijom i ne igraju kartu da će tu ući u Rusiju, neće ući. Kao što će Crna Gora sada ući u NATO, bez obzira što pripremili su već njihovu destabilizaciju ili možda će još jednom pokušati. Ono što mogu i jedni i drugi profitirati, Hrvatska drži Jadran i držat će ga, ja kao načelnik glavnog stožera koji to držat će ga, mogu i preko Hrvata su tu vezivno tkivo i za muslimane Bošnjake i za Srbe da se vežu i da zajedno idemo u evropsku civilizaciju sačuvajući svaki od njih svoj identitet, svoju vjeru, Srbi svoju pravoslavnu, muslimani koji su htjeli, oni ne htjeli, oni su genetskim podrijetlom Hrvati, mogu pričati šta god hoće, genetika neumoljiva, je mogu islam kao vjeru i biti zajednički, a ostavi se ovoga ekstremizma koji dolazi sa istoka i nek se ostave one što je napisao strategiju Tursku, a to je Turska, ova strateška dubina koja je došao ovaj Erdogan i Davutoglu ovdje i onda oni misle da će igrati igru to da zaborave takvu priču i da se vrate ono što je, nek sačuvaju svoj identitet i zajedno možemo, ali ovaj put jer smo mi pobjednici u ratu, jer smo mi četiri puta spasili, mislim Hrvati, Hrvati Hrvatski, Hrvati Bosne i Hercegovine, i to je jedino perspektiva koju mogu ići u civilizirani svijet i vremenima koje dolaze i priključi se. To je moja poruka ovdje, koliko god činila čudna, koliko im se god činila oštra, koliko se god činila ovako malo na bilo koji način, ali ja, došlo je vrijeme jer nema vremena sa puno, jer svijet ide u kaos veliki i ako niste na pravu strani, onda ćete biti na krivom, ako ste na krivom strani, onda nećete dobro završiti. Ja sam siguran da će našim čitateljima, gledateljima biti drago vidjeti da napokon neko poziva na jedinstvo narode koji ovdje žive, kao što ste vi u ovom slučaju pozvali Hrvate, nema. Bošnjake, Srbe, jer u ovoj situaciji... Ali moraju znati jedni drugi, Hrvati su pobjednici u ovome ratu, to moraju znati. Mi nismo nikakvi triumfalizam, mi smo pobjedili Srbe, a spasili smo muslimane. Operacija Oluja, jedina operacija u povijesti ratovanja koja je spriječila genocid. Prvi koji trebaju slaviti Oluju nakon Hrvata, što je temelj, to su Srbi, jer smo ih spriječili da ne nosi pet puta
težu kvalifikaciju genocidnog naroda nego u Srebrenici, a muslimani su idući koji trebaju slaviti Oluju, jer smo spriječili Srbe da ne učine na njima pet puta veći genocid. I to je istina, ako žele istinu i sve ostalo. Sve drugo je nebitno. Možemo zajedno, bit ćemo bogatiji, nek sačuva svoj i svaki identitet, ali se zna da je Bosna i Hercegovina, ponavljam po treći ili četvrti put u ovom intervju, je Hrvatska, ova djedovina i Hrvatsko kraljevstvo, bilo i ostalo. Jedini koji u budućnosti doći vrijeme možda kraljeva, jedini koji ima bosansko prijestolje kraljeva, to imaju Hrvati, niko drugi nema. Admirale, hvala vam još. Hvala i vama.